Dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam kako napraviti strugalicu od stare četke. Radi se o drvenoj četki, debljina je 9 mm. Naravno, možete koristiti šper ploču ili laminat, ili sve napraviti od metala, po vašoj želji. Pa pogledajmo o čemu se radi. Za izradu koristio sam brtvelu, šarku, kako je želite zvati. Širina je 45 mm. Na jednoj strani sam izbušio rupe, malo veće, proširio sam i upustio ih za glavu M4 vika s upuštenom glavom, 20 mm dužine, ovisi o debljini, možda ćete morati kupiti veći, pa pogledajmo. Vrlo jednostavno za napraviti, tu sam ukopao kanal da bi ovaj ovdje dio šarke legao bez problema na ovaj komad drva. Označite rupice, probušite sa svrdlom i to je to. Ajmo sad sve to sastaviti. Evo kako izgleda sastavljena strugalica. Za noževe koristim trapezne noževe. Ovaj ovdje dio možete slomiti sa klještima, mada bi još bolje bilo malo pobrusiti sa brusilicom, napraviti V utor, kako bi ovaj ovdje šaraf još bolje legao, odnosno da bi jače držao, mada je i ovako dosta jako. Naravno, možete koristiti i ravne noževe, samo morate onda maknuti ovaj središnji vijak i to je to. Ubacimo nož unutra i stisnemo matice. I vaša strugalica je spremna za rad. Evo, dosta jednostavna stvar za napraviti, a korisna je. Toliko od mene u današnjem videu. Hvala što ste gledali video. Pretplatite se ako niste. I do sljedećeg videa. Pozdrav!